Sigurno ste mislili da neće biti ništa od drugog CD-a. Sigurno ste mislili da je priča o drugom CD-u, ha, možda prvotravanjska šala, ali gledajte ljudi moji, prvi travanj još nije, prošao je 8. mart, dan žena. Nažalost, nismo ga stigli izdati za 8. mart, ali izdat ćemo ga na prvi dan proljeća, 21.3. Znači, od 21.3.2019. godine imate priliku kupiti drugi CD Snježane Maričić koji se zove Tebi ljubav, meni suze. Znači, sa povratkom Lasta u njihova gnjezda, sa prvim danom proljeća, dolazi i šta? Drugi CD od Snježane Maričić koji se zove Tebi ljubav, meni suze. Ne zaboravite, ovo je bolji CD, ovo je najbolji CD, ovo je bolja Snježana, ovo je najbolja Snježana, ovo je Snježana kako još niste imali prilike čuti, jer sa godinama sve je bolje, a tako i naša Snježana Maričić. Ponavljam, od 21.3. od prvog dana proljeća dolazi i drugi, ha, ne prvi, drugi CD Snježane Maričić koji se zove Tebi ljubav, meni suze. Prema tome, dragi moji prijatelji, kupite drugi CD Snježane Maričić koji će biti, ponavljam, u prodaji od 21.3. jer 21.3. je prvi dan proljeća, a sa prvim danom proljeća ne treba vam ništa drugo, ništa bolje od drugog CD-a Snježane Maričić, Tebi ljubav, meni suze.